Evo nas, gospodine Terzić, ovdje u Blatu. Kad ste zadnji put bili na otvaranju neke dionice koja je puštena u promet? Pa ne znam gdje je Blato, ne vidim ja Blato. Evo sad, danas stojim ovdje. Ja vidim šljunak i pa mislim. Ne, kada ste bili na asfaltu koji ste pustili u promet? Sjećate li se zadnji put? Pa naravno da sjećam. Kada je bilo? Pa 25. novembra smo završili radove na 11 km zeničke zaobilaznice. A kada je pušten u promet? Pa pazite, sjećate li se vi 25. novembra? Sjećam se kada je neka dionica puštena u promet da ste vi otvorili neku dionicu. Sad vam kažem, 25. novembra ove godine. Zenička zaobilaznica nije puštena u promet. Pa šta sad?